reći da smo na Vladi donijeli odluku o dodjeli financijskih sredstava za fiskalnu održivost vrtića, dakle nešto što je u projektu ove Vlade itekako bitno i značajno. Ovo je uopće prvi put da se ovakva sredstva mogu dodjeljivati, odnosno dodjeljuju iz državnog proračuna za funkcioniranje i rad vrtića na području cijele Republike Hrvatske. Sredstva su u sljedećoj godini kalkulirana na iznosu od oko 70 milijuna eura. Lokalne jedinice uprave i regionalne uprave i samouprave su zakonom o predškolskom odgoju i obrazovanju zadužene za financiranje i uspostavu ovakvih institucija i do sada nije postojala niti zakonska mogućnost financiranja iz centralnog državnog proračuna. Zato smo promijenili, izmijenili taj zakon kako bismo omogućili intervenciju Vlade i na osnovu toga nastala je ovaj pristup i šema u kojoj imamo različiti raspon u postocima od onih najrazvijenijih koji dobivaju 6,25 do onih u najlošijoj kategoriji koji dobivaju 50% prosječne cijene po djetetu u Republici Hrvatskoj u odnosu na kategoriju u koju razvijenost u koju spada dotična općina. Na to još ide i 15% dodatka za one vrtiće koji se nalaze na otocima, kao i one u općinama, u brdsko-planinskim općinama.